Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljen Isusi Marija, poštovani slušatelji. Deveta je nedjelja kroz crkvenu godinu. A mi vas sve od srca pozdravljamo na početku još jedne emisije Kome da idemo, u kojoj aktualiziramo riječ Božju našim svakodnevnim životima. Anita Trešćec glavna je i odgovorna urednica. Siniša Conar je tehnički urednik, a moje ime je Goran Damjanić, te za vas pripremam i vodim emisiju. Današnja čitanja govore nam o važnosti Dana Gospodnjega. Kako kaže knjiga Ponovljenog zakona, 6 dana radi i obavljaj svoj posao, a 7. je dana subota, počinak posvećen Gospodinu, Bogu tvome. Tada nikakva posla nemoj raditi. No obaveze koje su vjerski poglavari u Isusovo vrijeme subotom nametali Židovima, postali su opterećenje. Isus želi da ljudi, pogotovo vjerski vođe, shvate kako je važno jedan dan u tjednu posvetiti Bogu. Ali prije svega zbog nas samih, radi odmora i okrijepe duše. Je li Dan Gospodnji stvoren radi čovjeka ili čovjek živi na zemlji radi nedjelje? Kako shvatiti Isusove riječi da je Sin čovječi gospodar subote? Koliko je važno jedan dan u tjednu posvetiti Bogu, te kako se nositi s nedjeljnom duhovnom okrijepom i toliko potrebnim mirom, često razapetim između obaveza, stresa i poslom natovarenog 21. stoljeća. Zanimljive su teme o kojima ćemo i ove nedjelje progovoriti, i to uz pomoć naše drage gošće, stručne suradnice emisije Kome da idemo, časne sestre Damjane Mihajale Barbarić. Budite stoga svakako uz nas, no prije Evanđelja uživajte u glazbenom broju Apostoli mira i Dajem ti sebe. Iz dubine velikog mora, u visine duginih boja. Na putu vječnomu, u savezu ljubavi, anđeli pjevaju. Dajem ti sebe, Kriste, sve moje tvoje je. Ova pjesma hvala nek bude. Dajem ti sebe, Kriste, sve moje tvoje je. Ova pjesma hvala nek bude. Tko stvori sve. Sebe, Kriste,
Predajem ti sebe, Kriste, sve moje tvoje je. Ova pjesma hvala nek bude. Dajem ti sebe, Kriste, sve moje tvoje je. Ova pjesma hvala nek bude. Onome ko stvori sve. Kome da idemo? Poštovani slušatelji, dobrodošli nazad u emisiju Kome da idemo. Ova prekrasna skladba uvela nas je u nedjeljno slavlje, pa poslušajmo što nam danas govori Evanđelje. Iz Evanđelja po Marku. Jedne je subote Gospodin prolazio kroz usjeve. Njegovi učenici počuše putem trgati klasje, a farizeji mu rekoše: zašto čine što subotom nije dopušteno? Isus im odgovori: zar nikad niste čitali što učini David kad ogladnje, te se nađe u potrebi on i njegovi pratioci? Kako za velikog svećenika Ebijatara uđe u dom Božiji i pojede prinesene kruhove, kojih ne smije jesti nitko osim svećenika, a on dade i svojim pratiocima? I govoraše im: subota je stvorena radi čovjeka, a ne čovjek radi subote. Tako, Sin čovječi, Gospodar je subote. Uđe ponovno u sinagogu. Bio je ondje čovjek usahle ruke, a oni vrebahu hoće li ga Isus u subotu izliječiti, da ga optuže. On kaže čovjeku usahle ruke: stani na sredinu. A njima će: je li subotom dopušteno činiti dobro ili činiti zlo? Život spasiti ili pogubiti? No, oni su šutjeli. A on, ražalošćeno korilošću srca njihova, srdito ih ošinu pogledom, pa reče tom čovjeku: ispruži ruku. On ispruži i ruka mu zdrava. Farizeji iziđu i dadnu se odmah s Herodovcima na vječanje protiv njega, kako da ga pogube. Kome da idemo? U našem studiju pozdravljam uvijek rado viđenu i slušanu gošću, sestru Damjanu Mihajlu Barbarić. Sestro Damjana, hvala na gostovanju, dobrodošli, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen i vama srdačan pozdrav. Učenice su, trgajući klasije u subotu, radili ono što, prema židovskom zakonu, nije bilo dozvoljeno. Zašto im Isus to dozvoljava, čak ih i potiče? Farizeji su trganje klasija i trganje zrnja zapravo smatrali jednim fizičkim radom, što i jest, koji bi se mogao usporediti pa i sa žetvom i vršenjem žita. Oni su vrlo kruto tumačili što sve podrazumijeva rad, pa je zapravo narodu taj dan počinak postao i teret, a ne zapravo jedna radosna prigoda namijenjena duhovnoj izgradnji. Zato se Isus poslužio biblijskim primjerima kako bi pokazao da Bog nije nikad želio da se zakon o suboti primjenjuje na tako jedan strog način kao što su to farizeji činili. Najprije ispričao kako su David i njegovi ljudi, kad su bili gladni, došli pred sveti šator i jeli svete kruhove koji su prethodno bili stavljeni pred Gospodina. Naime, ti kruhovi su već bili uklonjeni sa svetog mjesta i zamijenjeni svježima, pa su te kruhove inače smjeli jesti samo svećenici. No pod tim posebnim okolnostima David i njegovi ljudi nisu bili osuđeni zbog toga što su ih jeli. Navodeći još jedan primjer, Isus im je rekao: zar niste čitali u zakonu da u subotu svećenici u hramu skvrne subotu, a bez krivnje su? Time je htio istaknuti da svećenici u hramu čak su i u subotu klali životinje i pripremali ih za žrtvu i obavljali neke druge poslove koji su bili povezani s time. A kažem vam, nastavio Isus, ovdje je nešto veće od hrama. Isus je zapravo Božji veliki svećenik i kao takav mogao je vršiti svoju službu bez straha
pa i u subotu i da će se ikako ogriješiti o subotu. Isus u prvom licu govori kako je sin čovječi gospodar subote. Što je po time mislio? Židovi su kroz godine sav Boži zakon jako okrutili, stroge propise, i onda su ih se tako i strogo pridržavali naizvana. To je opasnost koja je i nama zapravo nije strana, kad jedan formalizam prevlada duh. Isus je ovdje jednostavno želio vratiti pravi smisao Božje zapovjedi o danu gospodnjem i naravno on kao sin Boži zna što je ispravno i kako je Bog dao zapovjed da bude čovjeku na blagoslov, a ne da čovjek pretvori taj zakon u kruti zakon. Isus sebe i svoj odnos s čovjekom stavlja ispred bilo kakvog zakona. Zapravo, malo čas sam ispomenula, time svima želi jasno reći kako je čovjekovo dobro i istinska radost i blagoslov važnije od bilo čega drugoga. I kad je u pitanju čovjek, Isus ide preko svakih granica ljudskih zakona koji su ponekad zaista i bez srca i bez duha. Možda najdomljivija slika iz ovog evanđelja je ona kada Isus u sinagogi u subotu čini čudo i ozdravlja čovjeka, odnosno njegovu usahlu ruku. Isus je mogao činiti čudesa kada god je htio. Pa zašto je, sestro Damjana, to učinio baš na onaj dan kada bi ga židovski svećenici mogli optužiti? Što je time želio poručiti farizejima, a što običnom narodu? Čovjekovo zdravlje i dobro važniji su i kad Isus čini čudo, on ne krši subotu jer ne radi. Isus je gospodar i zdravlja i on ne ulaže napor koji su možda liječnici trebali učiniti ako bi trebali pomoći čovjeku i ako bi mu pomagali. A po farizejskom mišljenju, i taj je napor bio zabranjen u dan gospodnji. I još k tome, ovdje se radi o čovjeku usahle ruke, dakle, jedna neizlječiva bolest. Prema tome, uopće je mogao i pričekati neki radni dan. Tako su smatrali farizeji. Ali Isus vjerojatno baš zato namjerno želi dati primjer kako je gospodar i kako zna što radi i zašto radi. Ostanimo i mi na toj Isusovoj liniji i kad je u pitanju čovjekovo vrhunaravno dobro, ne mjerimo minute, pa ni uloženi napor. Jer doista isplati se dati i više, jer onaj tko daje više, taj više i prima, ako čak i ne ovdje, onda svakako u nebeskom kraljevstvu. Hvala vam, sestro Damjana. A za kraj emisije slijedi nam još malo glazbe. Čedo Antolić poručuje nam Slavim te Bože još i više. Time se oproštamo od vas, poštovani slušatelji, do ponovnog susreta za tjedan dana. Lijepi pozdrav! Vjetrovi donose i odnose, gleda u nebo čeznutljivo, prolaze dani i godine. Vjetrovi napinju jedra, rijekama plovimo, u mora se utječemo. Kiše nas ispiru nesmiljeno, ali srce kuca božanskom snagom. Slavite Bože još više, ali srce kuca božanskom snagom. Slavite Bože još više. Stojim im promatram na licima, osmijehe prepoznajem. Tamo gdje bio je šaš, ptice letjele svaki dan, baciše mreže da udeš u plod, tako je od uvijek. Tamo gdje bila su polja, tamo gdje kosci uraniše, sada su dvojbe i pitanja i stakleno nebo. Ali srce kuca božanskom snagom, slavite Bože još više. Ali srce kuca božanskom snagom, slavite Bože još više. Ba-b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 a
slavite, možeš više. Ali srce kuca božanskom snagom, slavite, možeš više. Slavite još više. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.